Svoje je kulinarske sposobnosti odmjerilo 27 ekipa na 17. fišijadi u Pleternici. Uvijek sudjelujemo bar sa dve ili tri ekipe, veličanka velika, kuha se uvijek dobar fiš, šta potrebna je dobra paprika, voda, riba i ostali začini koji su tajni. Pa očekivanja uvijek, dolazimo da pobjedimo. E sad, ako budemo među prva tri je odlično, ako budemo četvrti, vrlo dobro. Svaka ekipa imala svoju taktiku za pobjedu, a stručnoj komisiji posao nije bio ni malo lak. Za nijansu bolji je ipak bio Daniel Boranić iz Zorjevca, osvojivši tako prvo mjesto. Drugoplasirana je bila ekipa Veličanka 3, dok je treće mjesto pripalo Željku Tuciću. Koliko je ribe, toliko staviš tri slatke žlice, četiri paprike i staviš ljute. A možda po ukusu koja moja je zbezdana, donose iz Vojne, ona malo ljuća, stavim jednu. A inače, svih građanima, sve Hrvatske, već sam dao 8 puta u Požegi, sam bio prvak u parku i dao sam recite svima, nikad se nemoj žuriti u fišu. Fiš mora biti kompantan. Fiš ne smije biti da se riba raskova, mora biti cijelost. Fišijada je u Pleternici jedan od glavnih događanja tijekom lipnja, a svake godine privuče veliki broj posjetitelja. Odlično, evo sad smo tek stigli, pa vidit ćemo, još nismo definitivno ni pregledali sve kakve. Ma odlično, super, je lijepo vrijeme, baš je fino. Večeras dobrog fiša, dobrog šarana. Dobrog vina i kulina, haj uživ. Iza cijelog događaja stoji udruga Pleternički čoraci, iz koje su za sve posjetitelje pripremili i poznatu deliciju šarana na rašljama. Šarana već godinama, znači, radimo tradicionalno, ljudi nam se vraćaju, što je najbitnije, i imamo sve više i više upita iz godine u godinu i jednostavno ljudi vole se vratiti, vole doći, jer radimo stvarno vrhunski, radimo kvalitetno i vodimo računa o svakom segmentu da bude sve kako treba, jer to je ipak hrana i mi dajemo tome 100%, ne 100%, 150% pažnje i da bude sve kako treba. Njih se 20-ak ove godine okupilo kako bi nastavili tradiciju održavanja fišijade. Okupljamo se niz godina, znači gosti, ponovno ću ponoviti, dolaze nam iz godine u godinu i vraćaju se i novi i novi i prijatelji njihovi i zovu jedni druge i evo mi smo do sada već prodali poznavašan broj, znači ljudi nas zove jednostavno do podne, prije 2-3 dana, osigurajte nam za pola dva, za dva dolazimo sa 10 ljudi, sa 15 ljudi, znači jednostavno jedna tradicija koja živi i koja jednostavno ima jedan smisao, jednu dobru priču i mi se borimo da to bude iz godine u godinu i bolje i bolje i bolje. I ove su godine žitelji Pleternice udružili svoje snage kako bi već tradicionalna fišijada prošla u što boljem redu, a podršku svake godine imaju i od strane grada i turističke zajednice. Mi već imamo uhodanu ekipu, evo već 17 godina, naša udruga Pleternički čoraci koja od prvih dana je pokretač ove fišijade, svake godine se trudi napraviti isto koji prošle godine i malo dodat začina da bude još malo bolje. Naravno, tu je podrška i turistička zajednica i grad i ono što je naš nekako recept u Pleternici, to je da se svi zajedno udružimo više naših udruga, naših stanovnika u organizaciju i onda kad svako da malo od sebe, to zapravo ispane jako jedna lijepa priča ovdje u Pleternici. Mislim da je, to smo već nekoliko puta istaknuli, tajna Pleternice, ajmo reći našeg pleterničkog uspjeha, to zajedništvo. Dakle, mi vam svi jednostavno sjednemo za stol, svi skupa, ja ću to, ti to, svi se skupimo od naših društava, od udruga, vatrogasci, evo konkretno danas Pleternički čoraci, svi zajedno sjednemo za stol, zadamo si ciljeve, podijelimo zaduženja i evo, to je to. Uz visoku razinu suradnje i veliki angažman, ističu, mogu se vidjeti i pozitivni rezultati njihova rada. Ja moram reći da je zapravo najveći okidač dolazaka u Pleternicu naš muzej bećarca koji smo otvorili lani, evo koji je u nešto manje u godinu i pol dana broji malo više od 18.000 posjetitelja. To je evo sjajna brojka kojom se ponosimo. Dakle, ne samo mi, evo ja ispred turističke zajednice konkretno, ali ne samo ispred gradskih ustanova, nego i svi subjekti, svi ugostitelji, svi građani Pleternice koji direktno ili indirektno od tih gostiju imaju koristi. Uz fišijadu u Pleternici tijekom lipnja nikako neće nedostajati sadržaja za posjetiti. Sutra će se ulicama našeg grada razliti jedna prekrasna povorka tradicije i običaja gdje će kulturno-umjetnička društva iz Hrvatske i susjednih zemalja pokazati ono najveće blago koje imaju.
imamo nekih 12 ili 13 kulturno-umetničkih društava koji će doći nakon povorke ulicama koja se kreće kroz glavnu ulicu do Trga Bečarca, slijede nastupi svih tih skupina i na kraju jedan koncert tamburaša koji će nas sve zajedno opet zabaviti na našem trgu i nadamo se evo da će svi gosti ponijeti opet lijepe uspomene iz našega grada.